Pripreme za svjetsko prvenstvo u Rusiji, hrvatska nogometna reprezentacija započinje u Sjedinjenim Američkim Državama. Pred izabranicima Zlatka Dalića dva su suparnika na ovoj američkoj turneji, Peru i Meksiko, koji bi trebali poslužiti kao priprema za ono što Hrvatsku očekuje protiv Argentine u Rusiji. U Majamiju je predstavljena i nova garnitura dresova hrvatske reprezentacije, koju će vatreni premijerno nositi u prijateljskom ogledu s Peruom, a potom i protiv Meksika, Brazila, Senegala, te na nadolazećem svjetskom prvenstvu. Oba dva dresa su stvarno jako lijepa. Svaki hrvatski dres po meni je bio prekrasan jer imamo nešto posebno, to su naše kockice i ništa. Nadam se da ćemo s ovim dresom imati puno uspjeha. Mislim da su hrvatski dresovi uvijek jedni od najljepših gdje god da igramo i isto tako i s ovom garniturom i mislim da mi se jako sviđa i nadam se da ćemo ostvariti dobar rezultat u njemu. Već u noći s petka na subotu Hrvatsko očekuje prvi test uoči svjetskog prvenstva. Na suprotnoj će strani biti reprezentacija Perua, a velika snaga Hrvatske je upravo u moćnoj, veznoj liniji kojoj pripada i Mateo Kovačić. Sigurno da smo jaki i u obrani i u napadu kao i veznom redu, tako da i na golu imamo stvarno jednu odličnu ekipu, tako da se pripremamo dobro, bit će jako, jako teške dvije utakmice, mislim da će nam one jako dobro doći za turnir koji nas očekuje. Kao ekipa se želimo pripremiti, dodatno uigrati i nadam se da ćemo izvući koji dobar rezultat, zato što mislim da je to bitno za naše samopouzdanje. A za igrače isto tako bitno možda za one koji ne igraju toliko u klubovima da skupa minutažu, isto tako da se svi zajedno uigramo i mislim da je to cilj ovog okupljanja. Peru i Meksiko trebali bi biti određena priprema za Argentinu i jedan južnoamerički nogomet. A iako se radi o prijateljskom susretu, suparnik je dobro proučen. Gledali smo ih malo danas, smo imali sastanak od njima, ali ja kako sam ih gledao kroz dodatne kvalifikacije protiv Novog Zelanda, tako da ono što mi je ostalo upečatljivo u njihovoj igri, to je velika borbenost, trka, kompaktnost cijele ekipe i imaju tih nekoliko pojedinaca jako, jako opasnih. Tako da nas očekuje čvrsta, tvrda i muška utakmica. Jer tako Južnoamerikanci igraju i oni su jedna od tih ekipa koji prezentiraju južnoamerički nogomet u vrlo dobrom smislu. Sigurno da je jako dobra priprema za ono što nas očekuje na svjetskom prvenstvu. Pogotovo zato što te neke stvari koje imaju Peruanci, kao što je borbenost, da su borbeni, trče, da su kompaktni kao ekipa, to imaju i Argentinci samo na jednom puno više nivou, zato što imaju puno bolje pojedince, da ih sad ne nabrajam, tako da sigurno da će biti jedna jako dobra provjera i nadam se da ćemo odigrati dobru utakmicu, da ćemo ispuniti zahtjeve izbornika kao u ovim utakmicama što smo imali prije i nadamo se dobrom rezultatu. Naravno. S obzirom da je najavljivano da bi na ovim utakmicama moglo biti određenih taktičkih promjena te mogućih isprobavanja nekih novina u igri i reprezentacije, bit će zanimljivo vidjeti kako će se Hrvatska suprotstaviti protivniku kao što je Peru. Mi ćemo sutra igrati kako smo igrali zadnje tri utakmice u tom sistemu, u toj postavi, dakle 4-2-3-1. Nećemo ništa mijenjati, nema puno vremena. Ja sam razmišljao o tome, međutim mi imamo samo dva treninga i nije baš vrijeme da neke stvari mijenjamo. Nešto budemo pokušali, a uglavnom ćemo se bazirati na svoje igru i što radili prije. Jako dobra priprema, jako dobar test za nas, da igramo tu u Južnoj Americi protiv sličnih ekipa, koji je sličan nogomet. Ja sam tražio jake protivnike, dobili smo ih, dvije ekipe koje igraju svjetsko prvenstvo, nije moglo bolje i nadam se dobrom iskustvu od ove dvije utakmice i da ćemo izaći dobru korist. Utakmica Hrvatska-Peru počinje u 1 sat i 30 minuta iza ponoći s petka na subotu, a snimku možete pogledati na Hrvatskoj nogometnoj televiziji u nedjelju 25. ožujka u 15 sati i 45 minuta, te u 20 sati i 10 minuta.